Idemo u lov na niže cijene. Hajmo napraviti mali eksperiment. Idemo vidjeti koliko proizvoda mogu naći za 1 minutu po cijeni nižoj od one zamrznute. Šunka u ovitku, praktički isti proizvod, a vrlo različita cijena. Kiselo vrhnje, čak 2 eura niže od zamrznute cijene. Maslac, 50 centi manje, ali broji se. Pene tjestenina, 10 centi manje, a veće pakiranje. Deterdžent za ručno pranje posuđa. Umjesto 500 ml deterdženta zamrznute cijene mogu dobiti više od litra deterdženta u redovnoj prodaji. Mljevena kava. Za 6,79 € koliko je zamrznuta cijena mogu kupiti gotovo 8 ovih pakiranja od 100 grama.